Od svojih prvih dana u Senatu, Joe Biden bio je vatreni pobornik Izraela. Da nema Izraela, SAD bi ga morao izmisliti kako bi zaštitio svoje interese u regiji. Kao potpredsjednik u Obaminoj administraciji podržavao je ono što se tada još uvijek smatralo održivim pregovorima u palestinsko-izraelskom sukobu. Pregovori su počeli da posustaju 2010. godine kada je uoči Bajdenove posjete regiji najavljena izgradnja novih izraelskih naselja, što je u SAD-u tada doživljeno kao šamar izraelskog premijera Benjamina Netanjahua. Međutim, kao predsjednik, Joe Biden bio je nestrpljiv da u Bijeloj kući ugosti novog premijera Naftalija Beneta i potvrdi svoju nepokolebljivu potporu. SAD će uvijek biti tu za Izrael. To je nepokolebljivo partnerstvo naše dvije nacije. Po dolasku u Izrael, predsjednika Bajdena dočekat će Jair Lapid u svojstvu vršitelja dužnosti premijera do novog kruga izraelskih izbora krajem godine. Politička neizvjesnost u Izraelu prepreka je bilo kakvom obliku dugoročne diplomatske diskusije. Američki predsjednik sastaće se i sa liderom oporbe, Benjaminom Netanjahuom, bliskim saveznikom svog prethodnika, Donalda Trumpa, koji bi se opet mogao vratiti na vlast krajem godine. To bi moglo zahtijevati još jedno resetiranje odnosa između SAD-a i Izraela. I pitanja ljudskih prava nametaće se tijekom Bajdenove posjete Izraelu i okupiranoj zapadnoj obali. On bi se mogao suočiti sa oštrim pitanjima o izvješću SAD-a o ubojstvu novinarke Al Jazeere Shirin Abu Akle, u kojem se navodi da je ona vjerojatno ubijena nenamjernom pucnjavom sa izraelskih položaja. Iako nije donio konačni zaključak o porijeklu metka kojim je ubijena Shirin, neuvjerljivo izvješće izazvalo je ljutnju palestinskih zvaničnika i članova obitelji. Pretpostavljam da će predsjednik pokušati na pozitivan način iskoristiti izvještaj kako bi potvrdio da je SAD voljan ispitati ovaj slučaj. To je nešto što Trumpova administracija gotovo sigurno ne bi uradila. Ubojstvo Shirin Abu Akle nije izoliran incident. Tijekom godina deseci medijskih djelatnika i organizacija bili su meta izraelskih vojnih snaga. U svibnju prošle godine zgrada u kojoj su se nalazili uredi brojnih medijskih kuća, uključujući i Al Jazeerin, uništena je u zračnom napadu. Ni tada nije bilo poziva na odgovornost Izraela. Usprkos obećanjima Bajdenove administracije, malo je vjerojatno da će se pitanja ljudskih prava ispriječiti želji da zadrži Izrael kao svog najbližeg i najvrijednijeg saveznika u regiji.